10 najčešćih pitanja vezana za posao i način kako da odgovorite na engleskom jeziku. U ovom videu ćemo da naučimo kako da odgovorimo na određena pitanja vezana za posao na engleskom jeziku. I naravno, predstavit ćemo Vam 10 najčešćih pitanja koja su zaista vezana za posao i veoma su česta u svakodnevnom govoru. Dakle, krećemo. Pod jedan. Do you have a job? Da li imate posao? Dakle, kao što vidite, ovo je veoma često pitanje. Dakle, do you have a job? Da li imate posao? A mogući odgovori su Yes, I have a job. I am a teacher. Da, imam posao, nastavnik sam. Ili no, I do not have a job. I am unemployed. Ne, nemam posao, nezaposlena sam. Dakle, Do you have a job? Yes, I have a job. I am a teacher. Ili jednostavno možete reći, yes, I am a teacher. Da, nastavnik sam. Ili, no, I do not have a job. I am unemployed. Ili, no, I am unemployed. Svejedno, oba načina su moguća. Pod dva. Are you employed? Da li ste zaposleni? Yes, I am employed. Da, zaposlena sam. Ili No, I am not employed. Ne, nisam zaposlena. Dakle, ponavljam još jednom. Are you employed? Yes, I am employed. Ili No, I am not employed. Ovdje također možete odgovoriti sa Yes, I am a teacher. Dakle, da, nastavnik sam. Dakle u svakom slučaju možete da nekome kažete šta zapravo radite ako vas pitaju are you employed možete također reći yes i am a police officer da policajac sam i tako dalje Pod 3 Where do you work gdje radite I am a police officer i work at the police station. Policajac sam. Radim u policijskoj stanici. Ili I don't work anywhere. I am unemployed at the moment. Nigdje ne radim. Trenutno sam nezaposlen. Ponavljam još jednom. Where do you work? I am a police officer. I work at the police station. I don't work anywhere. I am unemployed at the moment. Pod 4. do you like your job? Dali voliš svoj posao? Mogući odgovor je. Yes, I like my job. Da, volim svoj posao. ili no i do not like my job ne ne volim svoj posao dakle kada vas neko pita do you like your job ako vam se sviđa vaš posao reći ćete im yes i like my job ali u slučaju da vam se ne sviđa onda ćete odgovoriti sa no i do not like my job ne, ne volim svoj posao. Pod pet. What do you like most about your job? Šta vam se najviše sviđa u vašem poslu? As a police officer, I like to keep people safe. Kao policajac, volim da čuvam ljude. A drugi mogući odgovor je I am a mailman and I like to meet new people every day. Poštar sam i volim to što upoznajem nove ljude svakoga dana. A treći mogući odgovor je I am a bus driver. The thing I like most about my job is driving. Ja sam vozač autobusa. A ono što mi se najviše sviđa u mome poslu jeste vožnja. Kao što vidite, ovdje imamo tri zanimanja i tri različita, ali ipak slična odgovora na pitanje What do you like most about your job? Šta vam se najviše sviđa u vašem poslu? As a police officer, I like to keep people safe. I am a mailman, and I like to meet new people every day. E. I am a bus driver. The thing I like most about my job is driving. Pod šest. Why don't you like your job? Zbog čega ne voliš svoj posao? A mogući odgovor je i don't like my job because it is hard and the pay is low. ne volim svoj posao zbog toga što je težak i plata je mala. Dakle ponavljam još jednom why don't you like your job? i don't like my job because it is hard and the pay is low. na primjer kada vas neko pita ovo pitanje, onda često ih zanima a gdje zapravo radite zbog toga što zaista ne svoj posao, pa će vam često postaviti i sljedeće pitanje. Where do you work? Gdje radiš? A mogući odgovor je I work at a car wash. Radim u autopraoni. Dakle, još jednom, Why don't you like your job? I don't like my job because it is hard and the pay is low. Where do you work? I work at a car wash. Pod sedam, what do you do for a living? Cime se bavite ili cime zarađujete za život? Dakle, what do you do for a living? I bartend. I'm a bartender. Konobarišem. Konobar sam. Ili I am a lawyer. Advokat sam. I treći mogući odgovor je I work at the hospital because I am a doctor. Radim u bolnici jer sam doktor ovdje koristimo određeni član the umjesto neodređenog člana a zbog toga što znamo koja je bolnica u pitanju vjerojatno je jedina u gradu i vjerojatno se nalazi negdje u blizini ako niste sigurni za članove u engleskom jeziku pogledajte naš video o njima link će biti postavljen na kraju ovog videa ali i ispod u opisu ili deskripciji dakle ponavljam još jednom What do you do for a living? I bartend. I'm a bartender. Konobarishim konobar sam. Ili, I am a lawyer. Advokat sam. Ili, I work at the hospital because I am a doctor. Pod osam. What is your dream job? Koji vam je posao iz snova? I would have to say that my dream job is being a doctor because I like to help people. Morala bih reći da mi je posao iz snova biti doktor jer volim da pomažem ljudima. Dakle, what is your dream job? Koji vam je posao iz snova? I would have to say that my dream job is being a doctor because I like to help people. Morala bih reći da mi je posao iz snova biti doktor jer volim da pomažem ljudima. Pod devet. How many hours a day do you work? Koliko sati dnevno radiš? Mogući odgovor je... I work for eight hours a day. Radim osam sati dnevno. Umjesto eight hours možete reći i four hours. I work for four hours a day. Radim četiri sata dnevno. Ali možete reći i I work for six hours a day. Radim šest sati dnevno. Umjesto 8 hours ili osam sati možete upotrijebiti bilo koji drugi broj. Dakle, ponavljam još jedno. How many hours a day do you work? I work for 8 hours a day. Ipo deset. When is your day off? Kada imaš slobodan dan? Mogući odgovor je I have Saturday and Sunday off. Subota i nedjelja su mi slobodni. Ili I don't work on Friday. Ne radim u petak. A treći mogući dan je I don't work on Fridays. Petkom ne radim. Koja je razlika između Friday i Fridays? Pa kada kažemo I don't work on Friday, to znači da samo ne radite u petak i da je to izuzetak od vaše uobičajne rutine. Međutim, kada kažete I don't work on Fridays, petkom ne radim, to znači da ne radite petkom svakog mjeseca. Znači svaki petak u mjesecu vam je neradni. Dakle, ponavljam još jednom. When is your day off? I have Saturday and Sunday off. Subota i nedjelja su mi slobodni. Ali također možete reći I have Saturdays and Sundays off. To znači da vam je svaka subota i da vam je svaka nedjelja slobodna. I don't work on Friday. I i don't work on Fridays. I to bi bilo to. Nemojte zaboraviti da nas preporučite vašim prijateljima, da pritisnete na crveno dugme i na malo zvono pored kako biste dobijali obavještenja o svim našim novim objavama. Hvala vam.